Zakon o plaćama koji bi zapravo uredio plaće u javnom sektoru. Riječ je zapravo o jednoj od najvećih reformi javne uprave koje će zapravo urediti sve ove anomalije koje kroz godine imamo, a prije svega je riječ o 50-ak izmjena uredbe o nazivima radnih mjesta i koeficijenata složenosti. Moram istaknuti da mi taj zakon pripremamo zajedno sa našim socijalnim partnerima, prije svega sindikatima, i očekujemo u narednih nekoliko mjeseci da ćemo imati konačni prijedlog zakona. Također bih istaknuo da zapravo te anomalije koje imamo prije svega se očituju kroz gotovo 3000 različitih radnih mjesta koje imamo u državnim javnim službama, različite koeficijente, preko 500 različitih dodataka, i naša je zapravo intencija da kroz novi zakon uredimo to na način da uvedemo sustav platnih razreda, da tih ukupno 3000 različitih radnih mjesta svedemo na nešto malo manje od 600, da se reguliraju pitanja dodataka. Ono što je također bitno, da se uvede i sustav nagrađivanja državnih službenika, ali isto tako da se uvede i sustav, učinkovitiji sustav sankcioniranja, tako da detaljno ne bih ulazio u sam sadržaj zakona. Sindikati kažu da je malo vremena, zapravo da se u vrlo kratkom roku to sve skupa događa, da bi trebalo nastupiti te izmjene, da nemaju dovoljno vremena kako bi se možda bolje to proučili. Pa postojali su unazad 10-ak ili 15 godina brojni prijedlozi različitih vrsta zakona koji bi regulirali ovu materiju. Rađene su i brojne analize. Mi po prvi put radimo ovu reformu zajedno sa Svjetskom bankom koji nam je partner u ovome projektu. Smatramo da ovaj zakon može biti učinkovit, odnosno može zapravo kreirati određeni pravedan i pošten sustav gdje je zapravo za jednak rad vrijedi jednaka plaća, samo u suradnji sa socijalnim partnerima, prije svega sa sindikatima, tako da ćemo, evo, bez obzira što je neki kratak rok, nekoliko mjeseci kojima bi trebali pripremiti zakon, intenzivno radimo na tom zakonu, tako da vjerujem da će i sindikati na kraju biti zadovoljni s prijedlogom zakona.